Danas otvaramo novu podtemu na našem seminaru i sam Sotona se prerušava u anđela svjetlosti. Drugim Korinčanima 11.14, to je naslovni tekst za cijeli seminar. Scenario je smješten u posljednjim danima, ovo jesu posljednji dani. I osvrnuli smo se na Isusove riječi u Mataju 24. poglavlje, što je njegov najveći proročki govor o posljednjim danima. Isus je sam naznačio nedvosmisleno, ponavljajući to tri puta, koja je glavna značajka vremena u kojem živimo i tako hoće biti sve do kraja. A to je, pazite da vas tko ne zavede. Isus je to govorio u Mateju 24, stihovi 4 i 5, pa onda volimo te Isuse 11, 23, 24, govoreći o lažnim kristima i mesijama, o lažnim prorocima koji će zavest mnoge, i o lažnim kristima i prorocima koji će čini znamenja i čudesa da bi, ako je to moguće, zaveli i odabrane. Hvala ti, Isuse. Vama je jasno da nitko sebi ne želi zlo, nitko ne želi da ga Sotona obmane i da završi u tami. To Sotona zna i zato se prerušava u anđela svjetlosti. To znači da treba mudrost za razlučit, treba vodstvo za prepoznat. I ja mislim da je on u obličju Marije, majke Isusovog fizičkog tijela, najopasniji za vrijeme u kojem živimo. Pa bi ja izdvojio jedan tekst. On je bio objavljen u američkom tjedniku Newsweek, gdje čitamo: na mnogo načina 20. stoljeće pripalo Mariji. Sa gotovo svakog kontinenta vidioci su izvijestili više od 400 ukazanja djevice, više nego u prethodna tri stoljeća zajedno. Ako se uzmu zajedno ove vizije, one ukazuju da je ono što marijanski pokret vjeruje, one ukazuju na ono što marijanski pokret vjeruje da je Marijino doba. Ako se uzmu sva ta ukazanja zajedno, ona ukazuju na ono što marijanski pokret vjeruje da je Marijino doba. Hvala te, Isuse, i volimo te, Isuse. Vi znate, kao što ja znam, da je to sporno pitanje. Recimo, za ukazanja Marije, ovo Marije uvijek pod navodnicima, za ukazanja Marije u Međugorju se crkva nije još izjasnila. Prema tome, to je sporno pitanje. To je pitanje koje se najčešće pita. Jedno od tri najčešća pitanja koja mene osobno pitaju se tiču Marije. Što ja mislim o tome? Ja mislim o tome ono što čista istina govori o tome, a ja ću vam i obrazložiti zašto. Čista istina ili objave koje naš Otac daje odozgo u ove posljednje dane na jasan i nedvosmislen način, kako je najavio u Ivanu 16.25, podsjećajući nas na ono što je rekao i sam nas podučavajući o svemu po Ivanu 14.26, uvodeći nas u svu istinu po Ivanu 16.13, one kažu za Marijina ukazanja ili za priviđenja Marije, kako god hoćete, one kažu da su to prvorazredna Sotonina smicalica. Ja se s time slažem u potpunosti, a objasnit ću i zašto, koristeći kriterij kojeg smo već pokazali kad smo govorili o prorocima, lažnim prorocima koji također dolaze u ime Isusovo i koji čine znamenja i čudesa baš kao i pravi proroci. I tu isto treba razlučivanje, no pismo kaže poznaćete ih po plodovima. I mi smo naučili da nije ime Isusovo koje radi razliku. Nisu riječi iz Svetog pisma koje radi razliku. Nisu znamenja i čudesa koja radi razliku.
nego svrha svega toga je ono što čini razliku. Konačni cilj tog nastojanja i tih djelovanja je ono što čini razliku. Iako je na kraju svega toga spoznaja jedinog Boga i Gospoda, ili Boga istinitog, kako ga naziva u 1. Ivanovoj 5.20, kojemu onda s pravom treba ići svo naše obožavanje i sva naša ljubav. Ako je njegova pozicija uzvišena i istaknuta, ako se on jedini proslavlja kako i valja kad je Duh Sveti na djelu po Ivanu 16.14, onda je to znak da su proroci ili bilo koja druga sila koja je na djelu u prirodnom svijetu, hvala ti Isuse, da su ti proroci pozvani i poslani odozgo. U protivnom, ako se Isusu Kristu, koji je Bog istiniti i život vječni po 1. Ivanovoj 5.20, Gospodi Bog po Ivanu 20.28, volimo te Isuse, oduzima bilo što, išta, u bilo kojoj mjeri, iz bilo kojeg razloga, bez obzira na znamenja čudesa ozdravljenja, bez obzira na spominjanje njegovog imena, bez obzira na uzimanje Svetog pisma, to je znak da je Satana na djelu, ali se prerušava u anđela svjetlosti. Ovo je vrlo jednostavan kriterij, a ipak ljudima izmiče. Ovo je vrlo jednostavan kriterij, ali ipak ljudima izmiče. Ja hoću da vi razumijete da Satana, protivnik, on neće i ne može nikad Isusa Krista uzvisit i njemu dat svu hvalu i slavu i čast i tražit od ljudi da njega obožavaju, jer to je gubitak duša za njega. I to je kriterij. Ja hoću da svi razumiju, i lako razumljivo, i biblijski je, hvala ti Isuse, to isto ustanovljeno, da kriterij nije ime Isusovo, da kriterij nisu riječi Svetog pisma, da kriterij nisu znamenja i čudesa, nego tko se na kraju uzvisuje, tko se na kraju hvali, slavi ili časti. Volimo te Isuse, kome se duše upućuju da se predaju u potpunosti, i da li se ljude potiče na ljubav koju Isus Krist živio, što je nesebična žrtvena ljubav. Samo to je znak da su sile svjetlosti na djelu. Ovo je vrlo lako razumljivo, a ipak ljudima izmiče. Volimo te Isuse. Pa onda idemo, ja bih ovo uzeo kao uvodnu riječ. Ova objava, ovo su objave iz knjižice broj 1, obožavanje Marije, majke, majke Isusovog fizičkog tijela. Ima do duše dvije nove objave, a ja sam ovu objavu premjestio također, ostavljena u prvoj knjižici, ali sam je premjestio jer odgovara teme, i u novu knjižicu broj 77, a to je Ustaće lažni Kristi i lažni proroci, koja je gotova i već sutra ćemo je dijeliti. Isuse, hvala ti što mi jesmo, kako je bilo najavljeno, uz tvoju pomoć knjižicu dovršili na vrijeme. Dakle, riječ je objavi 7389. Objava se zove priviđenja, ista riječ je apparitions na engleskom. To može biti utvare, može biti ukazanja, može biti priviđenja. Znači, ja bi to čak radije preveo ukazanja, ajmo tako, ukazanja Marije, pa onda tri točkice, lažni Kristi i proroci, pa onda tri točkice, posljednje vrijeme. Pazi, tijekom kratkog vremena koje vam je još preostalo do kraja, ovo jesu posljednji dane i do kraja je još malo vremena, ko što je već više puta bilo rečeno, vrijeme nije kratko, nego se vrijeme ispunilo. Ovo su sudački produžeci i kraj jeste za našeg doba. Volimo te Isuse. Tijekom kratkog vremena koje vam je još preostalo do kraja, puno toga će se još dogoditi što će opet i iznova privući vašu pažnju k činjenici da su moja proglašenja opravdana,
jer Sveto pismo koje predskazuje ono što ćete biti sposobni promatrat samo ako obratite pažnju će se ispuniti. A što Sveto pismo kaže? Pa evo, to je naziv i knjižice i ukazivali smo više puta na spomenute stihove iz Mateja 24, 5, 11 i 24, gdje točno govori na jedno mjesto lažnim mesijama ili kristima, točnije u 5. stihu, pa onda o lažnim prorocima u 11. i onda o lažnim kristima i prorocima u 24. stihu, koji će zavest mnoge. Pazi, a ja sam vam rekao, obratite pažnju na znakove koji prethode skorom kraju. To su znaci koji prethode kraju. To je Matej 24, jer učenici su ga pitali nakon što je izašao iz hrama i isporučio poruku upozorenja farizejima koji su tad bili, hvala ti Isuse, u crkvenoj vrhušci i pismoznancima, isporučio im je upozorenje u 23. poglavlju, i kad je izašao iz hrama, učenici su se divili velebnoj zgradi, a on je rekao, kamen na kamenu neće ostati nerazvaljen. I kad je došlo do Maslinske gore, oni su ga pitali nasamo u 3. stihu da im ukaže kad će se to dogoditi. Kad je vrijeme da će se to dogoditi, koji je znak njegovog dolaska. Stoga nema nikakve sumnje u crkvi da će se to dogoditi i da će Isus Krist doći. Jedina stvar u tome što se vrijeme ne zna i ne može se znati zbog slobodne volje ljudi, o čemu smo govorili, ali znaci su tu. Mi trebamo po znakovima razaznati. A ja sam vam rekao, obratite pažnju na znakove koji prethode skorom kraju, jer pojavit će se lažni Kristi i lažni proroci. Pazi sad ovo, ovo je jako važno. Ime Isusa Krista će biti zloupotrebljavano. Inače ne bi bili lažni Kristi. Da on kaže ja sam Sotona, njegovo ime ne bi bilo Isusovo zloupotrebljavano. To vam je jasno. Znači, ponavljam, i više put smo to ukazali, i ja hoću da vi to dobro razumijete, jer to vam je jedini kriterij spas od lažnih učenja u posljednjim danima, kojih je mnogo, ne samo van crkava nego i u crkvama. Ime Isusa Krista, ja sad dodajem ovo, će biti korišteno, pa onda ovo i zloupotrebljavano. Stoga ime Isusa Krista na nečim usnama nije znak da je on istinit prorok. Pazi, tako što će ga se dovoditi u vezu sa ukazanjima koje je proizveo moj protivnik. Dakle, objave su izričite, nedvosmislene po pitanju ukazanja, tvrde i ukazuju da je to djelovanje protivnika. Ali ne samo to, nego kaj uvijek argumentiraju to i stavljaju svima na uvid. To je svatko može, kad mu se jednom ovako jasno objasni, pogledat oko sebe i vidje da li je to istinito ili nije. Ovo je podložno provjeri. Ime Isusa Krista će biti zloupotrebljavano. Kako? Tako što će ga se dovoditi u vezu sa ukazanjima koje je proizveo moj protivnik, kako bi zavara one ljude koji su prebrzo voljni pretpostaviti ili prisvojiti božansko izvorište tih očitovanja, jer mase vjeruju da je to božansko očitovanje. Opet ću ponoviti, da bi imali čvrst kriterij. Ne ime Isusovo i ne riječi Svetog pisma, toga imate po crkvama jako puno, a crkve su uglavnom u neistine i zastupaju lažne doktrine. Ne ime Isusovo, ne riječi Svetog pisma, jer se riječi mogu protumačiti pogrešno i to se čini po drugim Korinčanima 3.6, pa onda slovo ubija, ne daje život, što jasno i sama situacija oko nas potvrđuje. Ne ime Isusovo, ne riječi Svetog pisma, ne znamenja i čudesa. Sveto Sotona može i hoće. Sveto Sotona može i hoće simulirat, prerušavajući se u anđela svjetlosti, da bi ščepao duše i povuka ih nazad u bezdan. Nego kome na kraju ide hvala, slava i čast? Koga se priznaje? Koji se put ukazuje da vodi k Ocu? Biblija je tu jasna, kriterij je čvrst, a ipak ljudima to izmiče.
ime Isusa Krista će biti zloupotrebljavano tako što će ga se dovoditi u vezu sa ukazanjima koje je proizveo moj protivnik, kako bi zavara one ljude koji su prebrzo voljni pretpostaviti božansko izvorište tih očitovanja. Pazi, a jedna oznaka ove vrste ukazanja ili priviđenja počiva u činjenici da ona sva potječu iz mjesta gdje je prikazana osobita pobožnost, gdje je Isus Krist do izvjesnog opsega, gdje je Isus Krist do izvjesnog opsega samo doprinosi spram proslavljivanja Majke Božje. Pazi, stoga je potonje, to znači ovo što je kasnije spomenuto, a to je proslavljivanje, uzvisivanje ili čašćenje Majke Božje, motiv za jednu pojavu čija je namjera prisvojiti za sebe božansko porijeklo. Dakle, objave jasno, kako je i najavljeno za objave, ne u slikama, Ivan 16.25, na pitanje o čemu se tu radi, kaže da je to djelovanje protivnika koji na taj način, koristeći ime Isusovo, želi zavarati ljude koji nemaju moć razlučivanja jer nisu sazrijeli u duši, pobožne ljude, da bi se onda na taj način moglo proslaviti ime Majke Božje ili ona uzvisiti iznad Isusa Krista ili prisvojiti čašćenje i obožavanje, hvalu i slavu, ljubav i poštovanje koji pripadaju samo jednome koji je sve u svima, a to je Isus Krist. To vam je mjerilo. I mada je Isus Krist spomenut i zaista priznat od strane Majke Božje, ona unatoč tome traži više počasti i priznavanja za sebe nego za Sina Božjeg. Ovo je prvorazredna sotonina smicalica koja je tako dobro zakamuflirana da je samo rijetko prepoznata kao protivnikova obmanjujuća zamisao. Pa ćemo ponoviti sad ovo najvažnije. Hvala ti Isuse. Jedna oznaka ove vrste ukazanja počiva u činjenici da ona sva potječu iz mjesta gdje je prikazana osobita pobožnost, gdje je Isus Krist do izvjesnog opsega samo doprinosi, ja dodajem ne samo Isus Krist nego i sve drugo što se koristi, bilo riječi pisma, bilo proročanstva, bilo upute, doprinosi spram proslavljivanja Majke Božje. Pazi, stoga je potonje, što? Proslavljivanje, uzvisivanje, slavljenje, čašćenje Majke Božje motiv za jednu pojavu čija je namjera za sebe prisvojiti božansko porijeklo. I mada je Isus Krist spomenut i zaista priznat od strane Majke Božje, ona unatoč tome traži više počasti i priznavanja za sebe nego za Sina Božjega. Ovo je prvorazredna sotonina smicalica. Ovo je prvorazredna sotonina smicalica koja je tako dobro zakamuflirana da je samo rijetko prepoznata kao protivnikova obmanjujuća zamisao i koja će prema tome također više vjerojatno biti priznata nego činjenica da sam Isus govori ljudima i kao rezultat on nije prepoznat u njegovoj riječi i tako je odbačen. Znači, za ovo se kaže, kad kaže novo mislim na objavu, da je lažni Krist i lažni prorok, ovaj se nauk ne prepoznaje, a ono se prihvaća, o tome govori. Riječ Božja
koja dolazi direktno od ozgo, nije prepoznata od strane ljudi kao očev glas. U drugu ruku, oni smjesta prihvaćaju jednog zlog duha koji sebe očituje i ne prepoznaju ga kao lažnog proroka. Što to znači zlog duha i ne prepoznaju ga kao lažnog proroka? Jer iza ukazanja stoji poruka. Ta poruka utječe na razmišljanje, vjerovanje i djelovanje ljudi. I ako poruka nije istinita, onda je to djelovanje protivnika. I to djelovanje protivnika, s obzirom na poruku, je lažni prorok. Jeste ovo razumjeli? Volimo te Isuse. Oni smjesta prihvaćaju jednog zlog duha koji sebe očituje i ne prepoznaju ga kao lažnog proroka. Pazi, usprkos činjenici da se njegova riječ ne podudara sa čistom riječju Božjom. Dakle, sad ja ne govorim ni o objavama, nego govorim o riječi Božjoj koju svi prihvaćaju. To su toliko očigledna proturječja da je nemogućnost shvaćanja toga dokaz iznimnog duhovnog propadanja i siguran znak kraja. Isuse, hvala tebe na objavama čiste istine. Hvala tebe što nam govoriš ovako otvoreno, jasno u ove posljednje dane, kad je tama golema i kad većina ljudi doista ne vide stazu života koju si ti osobno ukazao svojim svjetlim primjerom. Više ne slijede, Isuse, put koji jedini vodi koc. Više ne razumiju tvoje jednostavne riječi, pouke, nego se dozvoljavaju obmanut od protivnika kroz razno razna priviđenja i znamenja i čudesa, kroz razno razna djelovanja koja sva odvode od tebe i sa ove staze i od tvoje božanske riječi. Isuse, hvala ti što nam govoriš otvoreno i što svima koji su istinski tražitelji daješ priliku da oni uoče ovo opasno djelovanje protivnika u posljednje dane i svoju dušu zaštite i spase od ove obmane. Isuse, hvala ti. Moja je molitva da riječi budu pune sile duha svemogućeg Gospoda, da ruše pred sobom sve obmane, lažne doktrine, kriva svaćanja, ono protivničko zdanje koje se utvrdilo umovima i srcima ljudi, da riječ bude moćna i poput dvosjeklog mača da prodire i da dijeli dušu od duha i kičmu od moždine, da razotkriva misli i nakane srca, da ruši ono zdanje neistine. Hvala ti Isuse da se može u srcima ljudi ustanoviti tvoja istina i po njoj stvarna vjera i po toj vjeri istinsko sljedbeništvo, jer jedino to vodi do cilja. Isuse, hvala ti na riječi koja hoće biti puna sile i to duha Gospodnjeg. Ja se molim da riječ bude i puna svjetlosti, ali i tvoje očinske ljubavi, da se tama rasprši koja vlada u dušama, da se oči duše iscijele tako da vide, da ozdrave po Mateju 6.22 i 23 i da tvoja ljubav dotakne srca nježno i da otvori srca tako da sjeme života padne na plodno tlo i donese onaj veličanstveni rod istinite spoznaje koji prethodi odluci, koja prethodi djelovanju, koje jedino vodi k cilju. Isuse, hvala ti. Riječ hoće biti puna svjetlosti, ali i tvoje ljubavi. A ja pozivam svjetlosna bića, služničke duhove, da siđu među nas po Hebrejima 1.14 i da surađuju sa mnom u molitvi i predavanju riječi, tako da učinci budu silniji. Ja njima zbog toga dajem potpuno odriješene ruke i hvala ti Isuse zbog toga. Hvala ti na vlasti koju imamo u duhovnome, da svezujemo i odvezujemo. Po Mateju 16.19 i 18.18. Amen. A ja se suprotstavljam svakom zlom i nečistom duhu koji veže ili tlači bilo koga ovdje u bilo kojoj mjeri, iz bilo kojeg razloga. Ja slamam moć tim duhovima
izgonim ih odavde, zabranjujem da se vrate i očituju na bilo koji način, i to tijekom cijele večere, da riječ Božja, hvala te Isuse, padne na plodno tlo duše i donese veličanstveni rod preporoda, zbog kojeg si ti, Oče, izgovorio svoju riječ, a što je ujedno i razlog za naš zemaljski život. Hvala ti Isuse, točno tako će i biti. Amen. Objava 8324, stav ljudi spram Marije Isusove majke. Isuse, volimo te i hvala ti Isuse. Ja sam uvijek spreman odgovorit kad ste nadahnuti duhovnim pitanjima, jer vi koji ste namjeravani širit istinu od mene, morate također sami znati istinu. Morate biti sposobni pravit razliku između pogreške i istine. I prema tome svjetlo treba biti zapaljeno gdje god ste još pomračeni u duhu, gdje i dalje postoji nedostatak jasnoće. To je svrha ovih objava i svrha poslanja. Hvala ti Isus. Jer vi bi trebali znati kako će jedno obmanjujuće učenje ponovljeno voditi u nove pogreške. To znači da jedno sjeme zla stvara stablo sa mnogo sjemenja zla. Jer neistina je zlo od protivnika koji uništava duhovni život po Ivanu 8.44. To ljudima izmiče, jer da su svjesni te opasnosti, oni bi žudjeli svim srcem samo istinu i u poniznosti došli k njemu koji ih jedini može uvesti u istinu, i tražili bi iskreno i primili kako je obećao po Luki 11.9-13. Pazi, jer vi bi trebali znati kako će jedno obmanjujuće učenje ponovljeno voditi u nove pogreške. Opet i iznova, pa sad govori o jednoj takvoj, hvala ti se, krivoj ideji ili lažnom učenju. Opet iznova su vam bila dana objašnjenja o stavu ljudi spram Marije, zemaljske majke mojeg tijela. Ovo je najispravniji naziv za nju, je majka Isusovog zemaljskog tijela. To je najispravniji naziv za nju, majka Isusovog zemaljskog tijela. Jako je važno da razumijemo kakav stav ili odnos mi možemo imati spram nje. Ne moramo, nego možemo. A kakav odnos moramo imati prema Ocu u Isusu Kristu. Jer zbog uspostavljanja tog narušenog odnosa mi živimo na zemlji, i uspjeh našeg zemaljskog postojanja ovisi o ponovnoj uspostavi tog narušenog odnosa. Ovo je jako važno, ja hoću da uočite razliku. Kakav odnos mi možemo, ali ne moramo, imati prema Mari, majci Isusovog zemaljskog tijela, da bi postigli cilj, ali kakav odnos moramo imati prema Ocu. Protiv njega smo sagriješili u prapočecima, kad smo ga odbili priznat, iz okolosti pale zajedno s Luciferom, i sad kao čista milost živimo ovaj zemaljski život kao pali duhovi, da bi mu se vratili nazad, čemu prethodi spoznaj i priznavanje koje mu bilo zanijekano, zbog čega i živimo na zemlji. Znači, morate razumjeti kakav odnos možete, ali ne morate imati prema Mariji, majci Isusovog zemaljskog tijela, a kakav odnos morate imati prema Ocu u Isusu Kristu, jer o tome ovisi uspjeh vašeg zemaljskog života. Opet iznova su vam bila dana objašnjenja o stavu ljudi spram Marije, zemaljske majke mojeg tijela, u smislu da se ona sasvim sigurno može nazvat najštovanijim bićem u mojem kraljevstvu svjetla, kome vi ljudi također možete podariti vašu ljubav, pa ipak uvijek rezervirano, sa zadrškom, znajući da ona, zahvaljujući njezinom visokom duhovnom stupnju zrelosti,
jer ona je sišla po zadatku kao Isus, ostvarila zadatak veličanstveno i vratila se nazad kao potpuno postojanje, kao dijete Božje. Znajući, hvala ti Isusu, da ona prebiva u mom kraljestvu, pazi, ovo je jako važno, kao dijete Božje, u kojem ja osobno vladam kao Bog i stvoritelj, kao otac, kao prvobitni izvor svjetla i snage, kao najuzvišeniji i najsavršeniji duh u vječnosti. Znači, važno je kakav odnos i stav mi imamo prema njemu, kojega smo odbili priznati u prapočecima, kad smo zajedno sa Luciferom pale, i to u bezdan, iz kojeg smo vječnostima putovali nazad u ograničenom stanju, u velikoj agoni, Rimljanim 8:19-22, da bi nam se dala prilika da kao ljudska duša u tijelu na zemlji ispravimo davno donešenu krivu odluku volje, koja se ispravlja da Oca spoznamo i priznamo i predamo mu se i živimo u njegovoj volji. To znači ljubav koja jedina mijenja ne ljubav, što su bića postala nakon pada, u ljubav, što izvorno stanje i savršenstvo na koje smo svi pozvane. Stoga je iznimno važno da ljudi razumiju ovaj odnos, a to je otac dijete, i da razumiju da je otac dostupan za nas, vidljiv u Isusu Kristu, i to u svoj punini tjelesno, Kološanima 1:19-29, stoga tko gleda Isusa vidi Oca, Ivan 14:9, i stoga mi Ocu, kojega smo odbili, zbog čega smo pali, kojemu se vraćamo, pristupamo u i po Isusu jedinome. Stoga je to odnos kojega mi moramo uspostaviti. I svaki drugi odnos mora biti tome podložan i ne smijemo na nijedan način, u nikojoj mjeri, iz nijednog razloga smetat. A svaki drugi odnos možete, ali ne morate uspostavljati. On je nebitan. Jeste ovo razumjeli? Jer ovo ljudima izmiče. Već ovo bi, hvala ti, se moglo biti dovoljno. Ona se, dakle, Marija, budući je bila živa tvorevina, to znači stvoreno biće, svjetlosno biće, ona je u kategoriji duhova koji su ostali vjerni Ocu prilikom pada Lucifera. I zato ona sišla po zadatku kao nepalo svjetlosno biće u misiju i tu je misiju ispunila savršeno. Dobro? Ona se, dakle, budući da je bila živa tvorevina, meni vratila kao moje dijete. I kad svjetlosno biće, stvoreno biće, ispuni svoju misiju savršeno, onda se vraća k Ocu kao potpuno biće, ne više kao živo stvorenje, nego kao dijete Božje ili Bog malim slovom. Volim te Isuse, Sin Svevišnjega. Marija je to postigla. Ona se, dakle, budući je bila živa tvorevina, meni vratila kao moje dijete. Pazi, ovo ja, dok sam ja sam stvoritelj i prema tome bi od vas ljudi želio primiti neograničenu ljubav, to znači potpunu ljubav. To znači potpunu ljubav. To znači potpunu ljubav. Volimo te Isuse, točno kako kaže prva zapovjed. U Mateju 22:37 i u Marku 12:30, volimo te Isuse, točno kako piše, sva duša, srce, um i tijelo mora ići njemu. I ne smiju nigdje, na nijedan način, u nijednoj mjeri, hvala ti Isus, nigdje biti skrenuti od tog obožavanja koje mora biti nepodijeljeno. Volimo te Isuse. Dakle, i prema tome bi od vas ljudi želio primiti neograničenu ljubav koju ćete mi vi također podariti, pazi, kad ste u potpunosti ušli u moju volju i bezrezervno čeznete za sjedinjenjem sa mnom. To znači cijelim svojim srcem ili bićem. To znači bez zadrška, bez ikakvog ograničenja. Pazi, pazi, ja želim, ovo Otac govori, ali vi bi već mogli, jer to je kršćanski nauk, kad on kaže ja,
onda ga vi morate vidjeti u Isusu. Jer Isus je slika ovoga ja. Isus je slika nevidljivoga Boga, Kološanima 1.15. I kad otac svemogući Bog kaže ja, onda vidiš Isusa. I kad on kaže ja, to znači otac. I onda svi stoje u odnosu na njega licem u lice i svi njemu daju svo obožavanje, i Marija isto. Jer i ona je u odnosu na njega njegovo dijete, a mi smo na putu postanka istinskim djetetom. Jeste ovo razumijeli? Znači, ako ovaj odnos ne razumijete, a crkve nemaju jasan nauk o ovome zbog lažne doktrine o trojstvu, onda ovdje lako može protivnik ukliziti i onda dolazi do ovakvih hvalati iz opasnih skretanja. Dakle, ja želim posjedovat ovu vašu neograničenu ljubav i sva bića, pazi, u mom kraljevstvu svjetla, znači i Marija, koja me ljube baš na takav intiman način, će jedino uvijek nastojat tako utjecat na ljude da će se oni okrenuti spram mene. Znači, Marija je potpuno ostvareno postojanje, ona je postigla cilj. Ona je dijete Božje, sin Božji, muško je žensko, je sin ko što je muško je žensko, zaručnica, sin Božji ili Bog malim slovom. Ona dijeli božansku prirodu, 2 Petrova 1.4, ona je u punini snage i svjetlosti. Ona je u prvom krugu oko prijestolja. Ali sva bića tako ostvarena ne bi mogla biti tako ostvarena da njega nisu spoznali kao oca i da njemu ne daju svu ljubav. Prema tome, takvo biće ne može drugima htjeti uskratiti ono što je njih dovelo do najuzvišenije pozicije. I nikad se neće ukazati i nikad ništa neće reći što druge skrene s tog puta. Jeste razumjeli? Volimo te Isuse, hvala ti Isus. Dobro, ti ga samo blagoslijedi. Može? Nemoj paničariti. I sva bića u mojem kraljevstvu svjetla, pazi, koja me ljube baš na takav intiman način, to znači da budete fokusirani. Dijete Bože, potpuno ostvareno postojanje, je stopljeno sa Bogom i Ocem u Kristu Isusu, koji je s njime jedno, Ivan 10.30. I oni tom Ocu kojega vide u Isusu, za njihovo najviše blaženstvo, jer gledaju Oca licem u lice, i za njegovo blaženstvo se on raduje sreći svoje djece, oni ga ljube, to je značajka potpuno ostvarenog djeteta Božeg, oni ga ljube svom dušom i srcem i umom i tijelom, i oni ne mogu i neće tražiti za sebe atom ljubavi od ikoga, jer oni ne mogu tražiti od njih, hvala ti Isuse, da daju njima, zašto oni znaju svim srcem i dušom da pripada samo njemu. Samo kad bi ovaj odnos shvatili, sve bi vam bilo jasno, ali ga ne razumiju većina. Dobro, ali oni ni u jednom trenutku, tko? Ovi u skupštini bogova, u skupštini bogova, Psalam 82, 1-6, točnije 1-6, u skupštini bogova, to je skup potpuno ostvarenih, jednakih bogova. Oni su bogovi, žive poput bogova. Jedina razlika je što nisu izvor, nego primatelj božanskog života, ali su oni kao bogovi u postojanju, i to je veličanstveni cilj cijelog očevog stvaranja, zbog kojeg je izvukao stvaranje, da se da cijeli, da podijeli sebe. U skupštini bogova, pazi, ni u jednom trenutku neće potpomagat ili izazivat ljudsku ljubav da traži neki drugačiji cilj osim mene. To je nemoguće. Da ste vi i blizu tom iskustvu, vama bi ovo bilo jasno na razini prirode stvari. Jer ti u duši znaš, a ne možeš, to ne možeš, da na taj način njemu, kojega ljubiš svim bićem, nešto oduzimaš. I da na taj način ta bića štetuju i ne mogu ući u stanje koje ti uživaš, a čini sve da uđu u njega, jer je konačni cilj. Ti ne bi ništa napravio, ništa, da ikome zakineš najviši stupanj blaženstva, a on je moguć samo kad biće njemu jedinome, svemogućem ocu, predat cijelog sebe. A on je za nas vidljiv, dostupan u Kristu Isusu, ne pored. Trojstvo je lažna doktrina.
obmanjuća, time sotonska, time štetna doktrina koju su usvojile sve kršćanske crkve, volimo te Isuse. I ona potpomaže ovim krivim idejama. Dakle, ne pored, nego u Isusu. Svidjelo se Bogu u Isusu, smijesti svu svoju puninu. Stoga je punina očeva u Isusu. U Isusu. I on je u Isusu, u punini tjelesno. Kološanima 1.19 i 2.9. I stoga tko vidi Isusa, vidi Oca. Ivan 14.9. I stoga mi Oca u punini kontaktiramo tu. I tek kontakt u punine svom dušom, srcem, umom i tijelom ostvaruje cilj, jer se stapamo sa savršenom ljubavlju i postajemo poput njega i ostvarujemo svrhu, postajemo djeca Bože i živimo kao bogovi. I svi ostvareni, a Marija jest, ne bi ništa napravili da taj proces priječe. Ovo vi razumijete, volimo te Isus, pa se to pobija na razine prirode stvari. Ali oni ni u jednom trenutku, znači potpuno ostvareni, neće potpomagati ili izazivati ljudsku ljubav da traži neki drugačiji cilj osim mene. Tako i ljudi na zemlji. Oni samo trebaju poticati da sebe cijelo predate jedino u Kristu Isusu. I ako traže bilo što za sebe u bilo kojoj mjeri, iskreću pogled k sebi, toliko su u toj mjeri, hvala ti se, oni obmanuti i protivnik djeluje u njima. A koliko više potpuno ostvareni. O, volimo te Isusa. Ali oni ni u jednom trenutku neće potpomagati ljudsku ljubav ili izazivati da traži neki drugačiji cilj osim mene. Što se međutim događa kad svjetlosno biće, to znači sad ovdje Marija, uživa izvanredno štovanje od ljudi koje bi trebalo biti upućeno jedino mene. Znači matematički se može dokazati prisustvo Sotone po prvoj zapovjedi. Znači Marko 12:29-30, jedan je Bog kojega moraš spoznati da bi mu predao cijelog sebe. A taj Gospod i Bog je Isus Krist, kao što ga je Tomas poznao kad mu se ukazao, Ivan 20:28. I kad njega spoznaš, odnos koji ispunjava svrhu je da njemu, moraš ga spoznati, predat mu se, da njemu daš svu dušu i srce i um i tijelo. Tako se ostvaruje cilj potpunog stapanja, postignuća savršenstva, vraćanja k Otcu kao istinsko dijete Bože i uživanje najvišeg stupnja blaženstva kao Bog malim slovom, Sin Svevišnjega velikim slovom, Psalam 82:6. I ako ti na bilo koji način, u bilo kojem ili iz bilo kojeg razloga dijeliš tu ljubav, to su drugi bogovi i to je djelovanje protivnika. I ni jedno svjetlosno biće neće izazivati ili poticati nešto što je protivno božanskom redu. Što vi mislite? Ja mislim da neće. Hvala ti Isuse. Iz ovog razloga nijedno svjetlosno biće, nijedno svjetlosno biće se nikad neće prikazati ljudima na način koji će prouzročiti vatreno obožavanje. Jer takva pojava bi jedino osnažila pogrešno učenje kakvim se treba smatra štovanje Marije, majke Božje, to je marijansko kršćanstvo, koje je sebe ustanovilo u ljudima. Znači, ono što potiče to lažno učenje ne može biti od svijeta svjetloste, nego samo od svjetla tame, jer ta ukazanja učvršćuju to lažno učenje ili pokret u srcima ljudi i na taj način ljudi hoće propasti i neće ostvariti svoj cilj. Ja sam ili osobno se ne bi nikad poticao i podržavao obmanjujuća učenja i budući da su sva svjetlosna bića u potpunosti ušla u moju volju i također znaju jer su u njegovoj volji, one su super svijeste. Jer vi znate da je ostvareno postojanje u super svijeste. On vidi vječnost ispred sebe, on vidi budućnost, prošlost i sadašnjost. On je u super svijesti. I on vidi što ljude čine na takve stvari i on ne može to podržavati. Nije to ljudsko razmišljanje.
Pazi. Ja osobno ne bi nikad poticao ili podržavao obmanjujuća učenja i budući da su sva svjetlosna bića u potpunosti ušla u moju volju i također znaju kako takva obmanjujuća učenja nanose štetu dušama ljudskih bića, nijedan takav pothvat nikad ne bi bio poduzet od strane svjetlosnih bića. Što hoće reći, kako je rekla uvodna riječ, to su ukazanja zlih duhova. Ili anđel svjetlosti iza kojega stoji prerušeni sotonin. Prvorazredna sotonina smicalica. To se vidi kad ovo razumijete. Ja znam da ovo vama izmiče i da vam se ne objasni, nikad ovo ne bi vidjeli, što god bi mislili. Ali ova priroda stvari, ovo jasno pokazuje, dostupno kad je objašnjeno. I to je sve što vam on može napraviti da vam ne prisili volju. Ovo vi morate sagledati, vi se pomolite, vi onda po duhu dobite razjašnjenje i uskladite se s time. On ne može jasnije ovo pokazati da ne prisili slobodnu volju ljudi. Mogu bi, ali bi narušio, hvala ti se, božanski red. Znači, ovu matematiku, ako shvatite, odnosa dijete, otac, koji te vraća u izvorno stanje, tebi je sve jasno što je od đavla, jer spriječava da se to dogodi. Sve ti je jasno. Sve. Sve. Ali moj protivnik, to je na hebrejskom je sotona, će zaista iskoristiti baš takvu pogrešno usmjerenu volju, te će ju pokušati ojačati sa ukazanjima kojih je on osobno pokretač. Jer čim uspije u odvraćanju ljudske pažnje sve više spram drugih bogova, jer čim uspije u odvraćanju ljudske pažnje sve više spram drugih bogova, on istiskuje ili uklanja mene samoga koji želim biti jedini cilj ljudske žudnje. Znači, matematički se može dokazati djelovanje protivnika ako znaš jednadžbu odnosa dijete-otac i kako se uspostavlja u savršenom obliku, što je konačni cilj, o čemu govori prva zapovijed. Sve što nije i u mjeri u kojoj nije, sva duša, srce, um i tijelo je djelovanje đavla. Volimo te, Isuse, zbog čega se zove protivnik. Sve što nije i u mjeri u kojoj nije, spoznaja istinitog Boga koji je život vječni u Kristu Isusu i potpuno predanje njemu cijelim bićem je djelovanje protivnika u tebi i izvan tebe. Jer on želi spriječiti taj odnos i želi spriječiti da ga ti ostvariš u potpunosti. Pazi što se događa. Antikrist nije samo protiv Krista, nego i pored Krista, da istisne Krista i izdigne se iznad Krista. Pazi što kaže. Jer čim uspije u odvraćanju ljudske pažnje sve više spram tuđih ili stranih ili drugih bogova, on istiskuje ili uklanja mene osobno, otac govori, pazi, koji želi biti jedini cilj ljudske žudnje. Kad ovo razumijete, shvatit ćete zašto sam ja toliko tvrd prema doktrini o trojstvu osoba, koja je sotonska obmana. Jer kad se ne spoznaje punina Oca u Isusu, onda se u Isusu ne gleda Oca i ne može mu se da svo obožavanje i sva ljubav, jer oni idu samo sve moguće Bogu. A doktrina o trojstvu osoba to spriječava. Ste razumjeli? Iako crkve ne znaju da je lažna doktrina jer nisu budne, a i ne znaju koja je štetnost. Jer kad ti ovo shvatiš i kad ti vidiš Isusovo lice i u njemu Oca, i znaš da je to cilj tvog života, da se stopiš s njime kroz ljubav, da mu se predaš u potpunosti, sve drugo nema smisla. Sve drugo nema smisla. Sve drugo nema smisla. Shvatite, cilj je odnos. Vi morate shvatiti koji odnos mi moramo uspostaviti. Onda ćete razumjeti kako se taj odnos uspostavlja. Kad razumijete sa kime ga uspostavljamo i gdje.
volimo te Isuse sa njime koji je ljubav u Isusu Kristu. Stoga u Kristu Isusu kroz ljubav. Koliko ljubavi? Sva duša, srce, um i tijelo. Sve što te odvaja od tog cilja i spriječava u postignuću istog je djelovanje đavla. Bilo kroz doktrine, bilo kroz duhove u tebi, bilo kroz duhove u drugim ljudima. U kojoj mjeri? Pa u kojoj mjeri te odvaja? Od čega? Sva duša, srce, um i tijelo. Isusu. 1. Ivanova 5, 20-21 dao nam je razum da spoznamo istine toga. Isusa Krista, On je Bog istiniti i život vječni. Dječice, čuvajte se idole, tako kaže, sasvim. Što su idole? Pa sve što nije Bog istiniti i život vječni. Dobro. Koristeći se lukavštinom i prevarom. Zato se zove hvala ti Isuse, zavodnik cijelog svijeta, stara lopuža, hvala ti Isuse. Zmija. Hvala, predenko jedan, otkrovenje 12.9, pa da on dolazi sa rogovima i sa repom i sa ostima i sa nosnicama iz kojih suplja dim i kaže ja sam vrak, sad ću te zavest, možda ne bi baš dao da te zavede, ali tako. Ali kad dođe ko anđeo svjetla i hvala ti Isuse i igra na sentimente, onda je malo lakše, ali tako. Koristeći se lukavštinom i prevarom, moj će protivnik pokušat bilo što. Bilo što kako bi ljude uveo u pogrešno razmišljanje i razumljivo može najbolje djelovati tamo gdje su obmanjujuća učenja već pripremila tlo za primanje njegovog otrovnog sjemenja. Zato on to obmanjujuće učenje kroz takve pojave želi osnažiti, ali temelj za to već postoji u ljudima. Sjećate se, neistina, smrtonosna, a sve onda okolo da to utvrdi i na taj način je čovjek izgubljen. Opet iznova su moja ljubav, mudrost i moć sebe otkrili dostavljajući moju riječ. Čista istina. Tako da su ljudi bili upoznati s istinom. I moj protivnik djeluje na isti način, pokušavajući zadobiti ljudsko vjerovanje tako što najavljuje događaje kojih je on vrlo dobro svjestan. Opet iz početka. A vrag isto zna neke događaje. Pa onda se ljudi vežu za to, da li je neproročanstva, jer su to lažni proroci. Znači da su proročanstva, onda ne bi bio nikad problem sa prorocima. Ali s obzirom da mogu biti i lažni proroci, to znači da mogu biti proročanstva, ali da i ona zavode, jeste razumjeli? Lažni Kristi i lažni proroci. Stoga ni proročanstva nisu znak da je nešto vjerodostojno. A budući da ja osobno ne mogu djelovati direktno u ljudima koji su gradili na njegovim temeljima, on na njih utječe kroz djela prevare, i ljudi ne prepoznaju kao protivnikovo djelo prevare. Znači, objave jasno ukazuju da se radi o djelovanju protivnika, o prvorazrednoj smicalici, o zlom duhu koji se prerušava u anđela svjetlosti i daje poruke koje za svrhu imaju da se Isus istisne, da se Majka Božja proslavlja, a to se vidi po djelima ili učincima. To se vidi po djelima ili učincima. Poznaćete ih po plodovima, tako kaže, kaže sasvim izvjesno, Matej 7, 15, 16 i 20 ili 15 do 20, ali kaže čuvajte se lažnih proroka koji vam dolaze u općem ruku, a iznutra su grabežljivi vuci. Isuse, hvala te, a iznutra su grabežljivi vuci, prepoznaćete i po njihovim plodovima. Pazi, jer on se ne srami pojavit zamaskiran u jedno od najuzvišenijih svjetlosnih bića, misli se na Mariju, pošto skriven iza te maske ima pristup do njih. Volimo te Isuse. Jer on se ne srami pojavit zamaskiran u jedno od najuzvišenijih svjetlosnih bića, Mariju, pošto skriven iza te maske ima pristup do njih.
Sjećate se naslova seminara, drugim Korinčanima 11.14, i sam Sotona se prerušava u anđela svjetlosti. Što mi onda vidimo? Pa anđela svjetlosti. Volimo te Isusa. Činjenica da... Tango i pasat van, da bi samo se maknuo po nekoj vlasti. Dobro, hvala ti Isuse. Evo, ako netko van ima parkiranog pasata i... Kam dva, dva parking mista. Sigurno je neko. Hvala ti Isuse. Dobro? Prijatno. Hvala ti Isuse. Dobro? Činjenica da su u posebnim slučajevima duhovno potpuno zrele ljudske duše sposobne za duhovnu viziju, to sad govori o ljudima na zemlji koji moraju sazrijeti da bi im se duhovno oko otvorilo i da bi imali duhovnu viziju. To je dar duha. Prvim Korinčanima 12.10, taj dar duha se naziva dar razlučivanja duhova. Ljudi ne znaju o čemu se radi. To je dar duhovnog gledanja. To zrele duše imaju po duhu. Činjenica, ajde vidjeli, možete staviti neku stolicu tamo tako da ovi koji izlaze ne lupaju stalno, ne ta vrata nego ona namo vanjska vrata, hvala te Isuse. To bi bilo uputnije tako da oni imaju slobodan prolaz, jer vidite da je vrag posebno aktivan, ali ne može spriječiti ovu, ne može spriječiti ovu poruku. Ja znam točno gdje sam stao, ja ću poruku isporučiti. Činjenica da su u posebnim slučajevima duhovno potpuno zrele ljudske duše sposobne za duhovnu viziju nije osporavana. Pa ipak čim se to odnosi na prijenose koji su s moje strane namjeravane, hvala ti Isus. Volimo te Isusa. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Dobro. Pa ipak čim se to odnosi na prijenose koji su s moje strane namjeravani bi dani ljudima zbog spasenja njihovih duša, to se događa putem direktnog otkrovenja kroz duh. Znači kada se daju objave koje su za spasenje duša, onda se te objave daju kroz djelovanje Duha Svetoga u čovjeku kako je i najavljeno. Volimo te Isuse. Jeste razumjeli ovo? Ne daju se kroz ukazanja. Ali što onda također uključuje zadatak daljnje predaje tih otkrovenja bližnjim ljudskim bićima. Kad se primi nešto što je od važnosti za čovječanstvo, to se prima iznutra kroz djelovanje duha i onda s time ide i uputa da se to razdjeljuje, jer je za spas čovječanstva, ne da se skriva. Međutim, takva otkrovenja neće nikad biti predana maloljetnoj djeci. Međutim, takva otkrovenja neće nikad biti predana maloljetnoj djeci uz zabranu da pričaju o njima. Ovo se odnosi na Fatimu, ako niste shvatili. Dobro? On nekoliko objava adresira baš sa imenom Fatima. Međutim, takva otkrovenja neće nikad biti predana maloljetnoj djeci uz zabranu da pričaju o njima, već samo iz ovog bi ljudi trebali zaključiti tko je izvornik takvih ukazanja. Tijekom vremena kraja, moj protivnik ima veliku moć i on je uistinu dobro koristi. I njegov utjecaj će također pustiti korijena gdje god postoji zabluda. Zabluda će biti sve više i više osnažena. Pazi sad ovo. A činjenica, ovo uzmite kao činjenicu, da je vama ljudima ponuđena zabluda je osvjedočena u tome, činjenica, da je opet i iznova u prvi red postavljeno baš to svjetlosno biće. To znači Marija. Činjenica da je vama ljudima ponuđena zabluda je osvjedočena u tome da se to svjetlosno biće stavlja u prvi red, što znači ispred Isusa.
koje bi, baš to biće, htjelo iskoristiti sav svoj utjecaj. Znači Marija, prava Marija, božanska Marija, jednako tako da će voditi ljude prema meni kao božanskom iskupitelju, pošto ono, to biće, zna u kakvim okovima oni skapavaju i da oslobođenje mogu pronaći jedino kroz Isusa Krista. Ona zna. Znači sav utjecaj kojeg božanska Marija ima, ona bi iskoristila da ima dozvolu, jer ona ima snagu za to, ali da ima dozvolu. Tako da sve ljude vodi k Isusu Kristu, jer oni oslobođenje mogu pronaći jedino u njemu. Takva ukazanja, međutim, uvijek jedino uspijevaju u tome da osiguraju izvanredan podstrek za obožavanje Majke Božje. Nije li tako? Sasvim izvjesno. Znači, ne Isusove riječi, ne Isusovo ime, ne proročanstva, ne znamenja i čudesa, nego kome se vodi čovjek ili duša, na koga se ukazuje da mu se treba u potpunosti predati, za koga se traži da mu se da potpuno obožavanje. Jer u njemu je Otac prisutan u svoj punini, i stoga njemu jedinome treba i svo obožavanje, a prije toga priznavanje. I ako to izostaje, to je djelovanje protivnih sila. Takva priviđenja, međutim, ili ukazanja, uvijek jedino uspijevaju u tome da osiguraju izvanredan podstrek za obožavanje Majke Božje. Što je također volja moga protivnika, da ljudi za sebe stvore druge bogove kako bi ih obožavali. Velika struktura laži je bila uzdignuta i njezini zidovi nastavljaju rast sve čvršćima, ali koja jedino može biti razvaljena posredstvom čiste istine, koja je s moje strane dostavljena na zemlju. I svatko tko žudi istinu, ovo se vama obraća, će također jasno razumjeti i biti sposoban praviti razliku između laži i neistine. On će, Otac govori, meni osobno uputiti zamolbu za razjašnjenje i ja mu uistinu neću uskratiti istinu. Amen. Znači, vi morate naučiti, a ovo se odnosi i na sve koji slušaju, da vam razjašnjenje ili prosvjetljenje može dati samo jedan, a to je onaj koji je izvor sve istine ili sama istina, a to je naš Otac Nebeski, koji nam je u Isusu Kristu dostupan i po njegovom presvetom imenu. I njemu morate pristupiti i ako ste iskrenog srca, on će vam tu objaviti. Objava 7460, Sotonino djelovanje kao anđela svjetlosti, pa onda u zagradama Fatima. Objava 7460, Sotonino djelovanje kao anđela svjetlosti u zagradama Fatima. Ovo su materijali iz knjižice broj 1, obožavanje Marije Majke Isusovog zemaljskog tijela. Hvala te Isuse, pa da znate gdje se nalaze ovi materijali. Tijekom posljednjih dana Sotona će se boriti svim mogućim sredstvima, tako da će duše sebe predat njemu i zastranit. Ponavljam, ako nisi našao oca kojemu si odbio priznavanje, zbog čega si pao u bezdan, zbog čega si u grijehu i zbog čega ti se priroda promijenila u Bogu protivno, u svrhu povratka živiš na zemlji i moraš pronaći oca. Ako ga nisi našao, a on je u Isusu dostupan, to znači da si i dalje u vlasti protivnika, da si dalje neiskupljen, da si i dalje pun zla, da ti je priroda promijenjena i kad odložiš tijelo ideš u tamu, bez obzira na iscjeljenja ili dijela ljubavi. I Satana to zna i želi spriječiti.
Dakle, tijekom posljednjih dana Sotona će se boriti svim mogućim sredstvima, tako da će duše sebe predat njemu i zastranit. I njegov trik je uplesti ih u zabludu i dopustiti im da vjeruju kako su na ispravnoj stazi, a ipak tako zaples njihove staze da oni ne zamjećuju kako će one voditi u bezdan. To znači nazad u tamo. Budući da su oni da se oni u stvari ne žude zaputit stazom uzlaza. Kaže u mudrim izrekama 16.25: postoji put ili staza koji se čovjeku čini prav, ali na kraju je to staza koja vodi u smrt. Postoji put koji se čovjeku čini prav, ali na kraju je to put koji vodi u smrt. Isus nije slučajno rekao: ja sam put, istina i život i nitko ne dolazi k Otcu osim po mene. Ivan 14.6. Nije to slučajno rečeno. I njegov trik je uplesti ih u zabludu, dopustiti im da vjeruju kako su na ispravnoj stazi, a ipak tako zaples njihove staze da oni ne zamjećuju kako će one voditi u bezdan, budući da se oni u stvari ne žude za put stazom uzlaza ili sljedbeništva Isusa. Zašto? Jer je trnovita i uska. Matej 7.14. Malo ih nalazi. Što je sa onom drugom većinom? Pa to su mase. Njima se poruka evanđelja ne sviđa, jer traži smrt za vlastito ja. Traži upokoravanje tijela. Traži odustajanje od svijeta. A mnogi su koji idu tom širokom stazom i propadaju, po Mateju 7.13. Ljudi su zadovoljni time što im je rečeno kako se staza uspinje, ali oni sami na nju ne obraćaju pažnju ili bi zasigurno primijetili da je silazna. Ja to stalno govorim, vidi se po životima ljudi da su u porazu. Jer bit nesretan, nemiran, pod opijatima, u strahu i u brizi, u neljubavi prema bližnjima, biti u porocima, to znači biti u porazu, u vlasti đavla i na putu propasti. Ste razumjeli? A većina ljudi, nažalost, jest takva. Oni su poraženi. Oni ne mogu to nadvladati jer idu svojim snagama. I on koristi mnoga sredstva za prevaru, koja sva skreću od istine. Sva ona nisu ništa drugo nego samo splet podvale, ali tako dobro kamuflirane da osoba mora biti pažljiva da ju on ne bi zaveo. Sjećate se Isus, Matej 24, pa onda 4. stih, pazite. To je znači, pitaju ga učenici, koje je vrijeme tvog dolaska i koji su, kad će se to sve dogoditi i koji su znaci koji pokazuju tvoj dolazak. Koji je znak? On prvu stvar kaže: pazite da vas tko ne zavede. Pazi. I smatra, što protivnik, kako je Isusova majka najbolje sredstvo koju on najprije stavlja ispred ljudi, to znači da je mogu vidjeti, tako da oni, zahvaljujući njihovom štovanju i slavljenju, zaboravljaju stvarnu svrhu njihovog zemaljskog života. A ta svrha je ostvariti vezu sa Isusom Kristom osobno, koja je jedino jamstvo za spasenje čovjekove duše. Po tome se poznaje da li je nešto od Isusa ili od đavla. Sve što vas potiče da se Isusu predate, da uspostavite s njime najintimniji odnos u ljubavi, sve što vas u tom pravcu osvjetljuje i potiče i od svjetlosnog svijeta, a sve što vas od toga odvlači i od protivnika, bez obzira u kakvom dolazi obličju. Ponovit ću ovo. Znači, i on koristi mnoga sredstva za prevaru. I dalje govori o stazi koja se čini ljudima ispravna, vodi u smrt, koja sva skreće od istine. Sva ona nisu ništa drugo nego splet podvale, ali tako dobro kamuflirane da osoba mora biti pažljiva da ju on ne bi zaveo, on, protivnik, koji smatra kako je Isusova majka najbolje sredstvo.
Pazi što on čini. On ju najprije stavlja ispred ljudi. Što? Da je vide. Tako da oni, zahvaljujući njihovom štovanju i slavljenju, zaboravljaju stvarnu svrhu njihovog zemaljskog života, a to je ostvariti vezu sa Isusom Kristom osobno, to znači s njime jedan na jedan, koja je jedino jamstvo za spasenje čovjekove duše. Na taj način, ovo je iznimno važno, ovo ćemo ponoviti. Na taj način ljudi vrše jedan naizgled pravedan čin ljubavi prema Isusovoj majci. I to se vidi u stanju ljudi. Pa ona ga je rodila. To je naizgled pravedan čin, jer ona je doista svoju sudbinu veličanstveno ispunila. I to je naizgled pravedan čin, jer emotivno vuče dušu prema ljubavi, emotivno vuče dušu k tome da daje ljubav Mariji. To je naizgled pravedan čin kojega Sotona koristi da bi ljude skrenuo s onog što je najvažnije i učinio ih zaboravnima, a to je da Oca moraju spoznat i priznat u Isusu i onda mu preda sav život nakon što su se pokajali za grijeh koji je doveo do pada, ne bi li ga on otklonio zbog svoje žrtve na križu. I onda u zajedništvu s njime, 1 Korinčanima 1.9, kroz ljubav volimo te Isusa, Ivan 15.1 do 17, postić konačni cilj zbog upliva snage od ozgo, Ivan 1.12, a to je postat ljubav. To može samo s Isusom, samo zbog njegove žrtve, samo u njegovo ime, samo sa snagom koju nam je on stekao i uručuje kao milost. I naizgled pravedan čin. Naizgled pravedan čin. To vam isto ko da vas, ja sam imao takve situacije, ko da vas zemaljski roditelj navodi na grijeh i traži od vas poštovanje, jer vas je odgojio i jer vam je davo cijeli život i stan i hranu i osigurava vam i u prirodnome. I naizgled pravedno, zbog ljubavi prema prirodnom roditelju, ti radiš nešto krivo. Jeste razumjeli sliku? No prva zapovjed je uvijek ispred četvrte i uvijek će ostati ispred četvrte. I ako četvrta nudi nešto što krši prvu zapovjed, onda odbaciš. Jeste razumjeli? Tako i ovdje. Na taj način ljudi vrše jedan naizgled pravedan čin ljubavi prema Isusovoj majci. Ali Sotonin namjeravani rezultat je manje ljubavi za samog božanskog iskupitelja, koji više ili manje zauzima drugo mjesto. Kako Sotona djeluje? Ajmo iz početka. Smatra da je Isusova majka najbolje sredstvo za ljude skrenu s puta koji jedini vodi k cilju, a to je da spoznaju Oca, da mu se predaju i da ga ljube svom dušem, srcem, umom i svim silama tijela svoga. Stavlja Mariju ispred da bi oni štovali, slavile, i onda prirodno nekako, jer ga je rodila, vuče njihovu ljubav zbog svog doista veličanstvenog života, ljubavi i patnje. I naizgled pravedan čin ljubavi prema njoj ostvaruje Sotoninu namjeru, a to je, provjerite, manje ljubavi za samog božanskog iskupitelja, koji više ili manje zauzima drugo mjesto. Ako vi, ljudi moji, ovo ne vidite, onda ste u ozbiljnoj opasnosti. Pa onda zabilježite ovu jednadžbu, jer je prilično prosvjetljujuća. Ali ljudski vijek na zemlji je prekratak da bi se u svrhu postignuća cilja zapućivalo za obilaznicama. Marija je za obilaznica. I ljudi koji svakog sata u danu ne uzmu pribježište u Isusu se zapućuju dugačkim skretanjima. Stalno, ne samo svako, jednom, dva put na godinu, svaku sekundu dana moraš biti u zajedništvu s njime. Kontakt s njime je toliko iznimno važan da ne može biti dovoljno često uspostavljan. Zašto? Jer je Otac i time sve što nam je potrebno da postignemo cilj za nas dostupan kao božanska utičnica samo na jednom mjestu u Isusu. Ne smiješ se nikad odštekati.
kontakt s njime toliko iznimno važan da se ne može dovoljno često uspostaviti. I jedino iz tog razloga svako uzdizanje i slavljenje Majke Božje naznačava odstupanje od stvarnog cilja života koji je uspostavit baš ovaj kontakt. Znači ovdje vam najviše pomaže onima koji skroz nisu probuđeni, a to su većina, prva zapovijed, koju ovo ne vidite duhovnim okom, ali možete matematički vidjeti na prvoj zapovijedi. Jer ako on traži svu ljubav, uma, duše, srca i tijela, i nešto zbog ovog ili onog razloga, u ovoj ili onoj mjeri, to nama spriječava, to ne može biti Božja sila koja se objavljuje i traži to, nego protivna sila. Je vam to jasno? To je jako jednostavno. Hvala ti, Isuse. Koji je uspostaviti baš ovaj kontakt. Pazi sad ovo, o čemu ovisi spasenje čovjekove duše. Jer ti bez tog kontakta nemaš snagu za promijeni sebe, ostaješ pun zla. Pun zla ne možeš u kraljestvo svijeta, jer kraljestvo svijeta ne može u tebe. I prema tome, ova je veza, tako smo krenuli, koju Božji protivnik želi spriječiti po svaku cijenu. Koja veza? Najintimnija, najsrdačnija, otac i dijete, ili dijete, otac u Isusu. Primite k znanju da je sotonska, lažna, obmanjujuća doktrina o trojstvu osoba koju su usvojile sve kršćanske crkve štetna zbog ovog. Jer ne možeš ostvariti cilj zbog te doktrine, ne možeš vršiti prvu zapovijed. Ste razumjeli? Čisto da znate zašto je to lažna, štetna, Bogu protivna, đavolja doktrina i da nanosi puno štete. Jer da ovo ljudi razumiju, seminar Isus jest Krist u Kutini, knjižica broj 16, gotovo. Gotovo. Kad ti shvatiš odnos dijete, otac i koji je cilj i što se događa u tom odnosu da dijeliš božansku prirodu, 2 Petrova 1.4, postaješ Bog, sin Svevišnjega, i da se to događa tek u potpunom stapanju kroz ljubav, znači duša, srce, um i tijelo, gotovo. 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 Tako da ja ovo znam, ja ovo ne vjerujem, ili čitam kako neki misle, pa sam ja razumski. Ja ovo vidim na svoje oči, ko što se vidi iz priloženog, jer vam mogu i objasniti. A mogli bi vi vidjeti. I prema tome, ova je veza koju Božji protivnik želi spriječiti po svaku cijenu. I on to najbolje uspijeva tako što okreće ljudske misli k Mariji. Ja ne znam koji dio vi ne razumijete prve zapovjedi kad kaže svom mišlju ili svim svojim umom. Koji dio ne razumijete? Sa svim ili umom? A? Vi zamislite vaš um, recimo ko ovu bočicu ovdje, evo, imamo jednu bočicu Jane, ovo je vaš ili naš um. Um, a svim bi bio sadržaj. Koji dio vi ne razumijete ovog, da treba ispuniti do kraja i da to njegova volja? Koji dio vi ne razumijete? Da ako to ne činiš, da si van volje, ili da onaj koji te spriječava u tome mora biti protivnik Božji, a to je đavo. Koji vi dio ne razumijete? Koji vam dio nije jasno? Meni nije jasno. Koji dio prve zapovjedi vi ne razumijete? Onaj dio gdje vam govori, ili onaj dio koji primjenjujete? I onaj dio da ono što vas spriječava u prvom, što je najvažnije u Božoj volji, ne može biti nego od vraga. Bez obzira na obličje. Došlo to u suknji, hvala ti Isuse, ili sa rogovima. Pričalo lijepo ili ružno, koga briga, u što gleda. Koji dio ne razumijete prve zapovjede? Možda bi trebali ponovo prvi razredić, gdje se uči matematika. Ja ne znam koji vi dio ne razumijete. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. I on to najbolje uspijeva. Što? Pa cilj je uspostavi kontakt. O čemu ovisi spasenje duše. I prema tome to je veza koju on želi spriječiti. Koja veza dijete, otac u Kristu Isusu, potpuno predanje. I on to najbolje uspijeva tako što okreće ljudske misli k Mariji. On je to u stanju učiniti putem neobičnih ukazanja koje on sam pokrenuo. Znači objave nigdje ne rade ustupak u svezi toga tko stoji iza tih ukazanja. Pa čisto da znate da, evo, mi zastupamo to gledište, točno kako piše. Ali on sebe čini vidljivim pod maskom anđela svjetla. Ljudima koji su posebice prikladni za percipiranje psihičkih fenomena,
Kroz ova ukazanja on predskazuje buduće događaje za koje on zaista zna da će se dogoditi. Volimo te, Isuse. I tako stvara utisak uvjerljivosti, iako je to strategija prerušavanja sa ciljem kako bi se uzrokovala još veća zbrka. On će sebe uvijek zastrt u plašt tajanstvenosti, uvijek dajući tvrdnje u svezi skrivenih stvari. Ovo govori o takozvanim Fatiminim tajnama, znate, to se sad kao otkrilo, ali to su bile Fatimine tajne. Zato govori to, jer u naslovu piše Fatima. Uvijek zabranjujući javno otkrivanje, pošto bi onda njegova nepoštenost mogla biti razotkrivena. On će uvijek jedino osigurati prikrivenu informaciju, budući njemu nedostaje preciznog znanja, ali u blistavim trenucima čak i on povremeno prepoznaje ozbiljnost vremena u kojem će on osobno biti onaj kome će se suditi. Jeste spremni? Evo ga. Evo šlag na kraju, jeste spremni? Ali on ne može sebe zaustaviti da ne potražuje čast i slavu. Ne može. Ajmo iz početka. Ne Isusovo ime, ne riječi pisma, ne proročanstva, ne znamenja i čudesa. Kome ide sva hvala, slava i čast i ljubav? Volimo te, Isuse. Kome ide? U koga gleda? Predanje se potiče kome? Ali on ne može sebe zaustaviti da ne potražuje čast i slavu. I to čini kroz usta tih zamaskiranih svjetlosnih bića, zahtijevajući izgradnju crkava i oltara, gdje mu se treba ukaziva poštovanje, pošto se on sam skriva iza takvih priviđenja. Evo ima tu nekoliko poruka koje crkva priznala. Hvala ti, Isus. Volimo te, Isus. Naša Gospa iz Guadalupe. Usrdno želim da se za mene ovdje izgradi hram gdje mogu pokazati, ponuditi svu moju ljubav, samilost, pomoć i zaštitu, jer ja sam milosrdna majka. Vi znate ko što ja znam da su se, hvala ti, Isuse, nebrojeno umnožila takozvana Marijanska svetišta i crkve izgrađene njoj u slavu. Nije li tako? Dobro? Hvala ti, Isuse. Onda kaže ovako poruka jednom svećeniku, ocu Gobiju. Kao majka, želim vam reći da sam ja ovdje među vama predstavljena kipom kojeg ovdje imate. Svaki moj kip je znak mog prisustva i podsjeća vas na vašu nebesku majku, stoga se mora častiti i staviti na mjesta većeg obožavanja. Trebate gledati s ljubavlju na svako obličje vaše nebeske majke. Onda iz Međugorja. Draga djeco, danas vas pozivam da se zapitate zašto sam toliko dugo s vama. Ja sam posrednik između vas i Boga. Onda poruka od Gospe svih naroda. Svijet se izopačuje u tolikoj mjeri da je bilo nužno za oca i sina da me pošalju u svijet, među sve ljude, kako bi bila njihov zastupnik, advokat, da ih spasim. Gospa iz Međugorja, pozivam vas da mi se potpuno otvorite kako bi kroz svakoga od vas ja mogla obratiti spasi svijet. Gospa iz Akite, Japan. Samo sam ja još u stanju spasiti vas od nesreća koje se približavaju. Oni koji svoje povjerenje polože u mene bit će spašeni. Gospa iz San Nikolasa. Kćeri moja, u ovom vremenu ja sam arka za svu tvoju braću. Ja sam arka mira i arka spasenja, arka u koju moja djeca moraju ući ako žele živjeti u kraljevstvu Božjemu. Volimo te, Isuse. Dakle, ali on ne može sebe zaustaviti da ne potražuje čast i slavu. I to čini kroz usta tih zamaskiranih svjetlosnih bića, zahtijevajući izgradnju crkava i oltara, gdje mu se treba ukazivati poštovanje, budući da se on sam skriva iza takvih ukazanja.
A najočiglednija naznaka antiduha, to znači protivnog duha ili antikrista, leži u činjenici da se od ljudi zahtijeva da pred svijetom ukažu poštovanje onima u čijem pokrovu tama sebe čuva neprimjetno. Nebesko svjetlosno biće će uvijek jedino skretat ljudsku pažnju k Isusu Kristu i spominjat njegovo djelo spasenja. Ne u jednoj rečenici sve. Zašto? Jer tu je sve, zbog toga i po tome je sve. Ste razumjeli? Istinsko svjetlosno biće neće zahtjeva nikakve formalnosti, nikakvu izgradnju crkava i oltara, već će hrabrit ljude da sebe kroz ljubav oblikuju Božji hram. Već će hrabrit ljude da kroz ljubav sebe oblikuju Božji hram. Niće dava skrivene prijedloge, već će proglašavat ono što svim ljudima treba biti rečeno. Nikakve tajne, da je kraj blizu i da ljudi treba u sebe promijeniti. Istinsko svjetlosno biće neće ljude uvjeravati da satima obavljaju formalne molitve, jer se stavlja naglasak na moljenje krunica, iznimno se stavlja naglasak. Istinsko svjetlosno biće neće ljude uvjeravati da satima obavljaju formalne molitve, već će ih motivirati da uspostave živu vezu sa Isusom Kristom, gdje će jedino i zauvijek spasenje biti pronađeno. Vi ljude ne trebate takve događaje uzimati ozbiljno, jer to su događaji koji su bili uljepšani od strane ljudi. Oni su se dogodili na primitivan način i jedino su kasnije bili predstavljeni kao nesvakidašnji doživljaj. Za ovo je dobar temelj bio pripremljen, pošto je obožavanje Majke Božje već bilo preduboko ukorijenjeno u ljudima i čak su neznatni događaj uzrokovali grozničavu aktivnost u njima i stvorili temelj da uzvjeruju još više nevjerojatne stvari. Ali ova ni u kom slučaju nisu bila božansko-duhovna prikazanja koja su trebala pojačati ljudsku vjeru u obožavanje Majke Božje, jer njezina volja nije da sebe ističe iznad svoga Sina Isusa Krista. Umjesto toga, ona će, ako se pak ikad i bude pokazala, uvijek jedino skretat pažnju na njega i njegov čin spasenja. Ste razumjeli? Jer cilj ljudskog života je sjedinjenje sa Bogom u Isusu Kristu. Zašto? Jer Bog kojega su bića odbili priznat i zato pale, je za ta bića dostupan samo u Isusu Kristu na križu. Jer samo tamo je grijeh tih bića položen na Isusa i samo tamo je grijeh dokinut. I samo kad oni to spoznaju, priznaju i predaju se, grijeh koji odvaja bića od Boga je dokinut i ona mogu ponovo ući u kontakt s Bogom u onoj mjeri koliko se promijene u ljubav. Stoga je sve u križu i sve po križu, jer je tu dostupna snaga za kasniju promjenu nazad u savršeno stanje ljubavi. I svjetlosno biće to zna i ono stalno ukazuje na žrtvu, na sredstva milosti stečena tim putem i na koji način se koriste za postignuće konačnog cilja. Jer njezina volja nije da sebe ističe iznad svoga Sina Isusa Krista. Umjesto toga, ona će, ako se pak ikad i bude prikazivala, uvijek jedino skretat pažnju na njega i njegov čin spasenja. Jer cilj ljudskog života je sjedinjenje s Bogom u Isusu Kristu. Ovo mi stalno govorimo, ja znam da ljudima izmiče što to znači. Sjedinjenje s ljubavlju u Isusu Kristu, jer Bog je ljubav. Kako ćeš se sjediniti s ljubavlju u Isusu Kristu? Pa da tu ljubav spoznaš, priznaš i da ljubiš u Isusu Kristu. A volimo te Isusa.
Bića su odbila ljubav u prapočecima, zato su pali, izgubili su snagu jer su odbili ljubav. I tu ljubav mogu primiti samo tamo gdje im se ljubav ponudila, a to je u Isusu Kristu. Drugim Korinčanima 5:18-19, Bog ljubav je bio u Isusu Kristu, pomirivši svijet sa sobom, ne ubrajajući im opačina njihovi. Samo u je dostupan, samo tu. Jer cilj ljudskog života je sjedinjenje s Bogom u Isusu Kristu. Pazi, kojem, što, cilju treba težiti svakog sata i svakog dana. I to je istinska i jedina staza kojom treba hodat na zemlji. Ispočetka. Jer cilj ljudskog života je sjedinjenje s Bogom u Isusu Kristu, kojem treba težiti svakog sata i svakog dana. I to je istinska i jedina staza kojom treba hodat na zemlje. Pa uzmite to u obzir. O tome ovisi spas duše, o tome ovisi ispunjenje naše zemaljske svrhe. I hvala ti Isuse. I to je ono što Satana želi spriječiti. Amen. Staćemo ovdje, nastavljamo sutra. Bili ste izvrsno slušateljstvo, prava potpora. Hvala ti Isuse. Amen.